Večeras želim s vama govoriti o fascinantnom svijetu bakterija, njihovoj kreativnosti i njihovom suživotu s nama, ljudima. Kako ove najjednostavnije primitivne životne stanice na našem planetu mogu svojim sposobnostima zadiviti nas koji smo najnaprednija vrsta na Zemlji. Bakterije su uistinu prokarioti. To znači da oni nemaju jezgru, nego je genetski materijal bakterije skriven u ovoj zelenoj citoplazmi. Postoji oko 500 do par tisuća gena koji stvaraju proteine koji su neophodni za život bakterija. A bakterija je odvojena od svoje okoline staničnom membranom koja ju štiti i koja čini komunikaciju. S obzirom na komunikacijske sposobnosti bakterija i odnos sa ljudima, razlikujemo nama dobre bakterije i one koje nisu tako dobre. Dobre bakterije su one koje nam omogućavaju zdrav, nesmetan život. Patogene bakterije su se promijenile evolucijom i postale su opasne, uzrokuju naše bolesti. Međutim, postoji i druga vrsta bakterija koja još uvijek nije poznata, a to su bakterije na koje mi kao ljudi djelujemo. To su umjetne bakterije ili sintetske bakterije, gdje znanstvenici u biti stvaraju nove vrste bakterija. Nedavni radovi su omogućili budućnost i razmišljanje. Potvrđeno je da je dovoljno 473 gena zamotati u ovu staničnu membranu da omogućite život te jednostavne bakterije u okolini. Ali to nam sada ostvaruje i maštu gdje mi možemo stvarati nove vrste. Mi možemo napraviti bakterije dodatkom novih gena koje će djelovati kao izvori energije nefosilnog porijekla. Možemo ih trenirati da postanu ubojita oružja protiv tumora. Možemo napraviti nove bakterije koje će biti gutači CO2 i smanjivati globalno zagrijavanje ili postati jedači plastike. Sve te buduće primjene su ispred nas i vjerujem da će se to ostvariti u skorijoj i daljoj budućnosti. Međutim, i bez tih dodatnih bakterija koje mi stvaramo kao ljudi, na Zemlji je već jako puno i dovoljan broj bakterija. Na Zemlji postoji već sada 5 puta 10 na 30 bakterija koje žive oko nas. Te bakterije su svugdje oko nas i najveći broj njih je dobrih bakterija. U svakom pojedincu, u meni sada, postoji oko 40 trilijona bakterija, mojih vlastitih. I pored njih živim ja koji imam 30 trilijona stanica. Tako da oni koji znaju što je matematika će odmah zaključiti da ja koji vam predajem ovdje sam 60% bakterija, a 40% čovjek. Ono što je važno je da su te bakterije neophodne za naš život. One nam pomažu na koži. Imate 90% naše kože je u biti biofilm koji su stvorile naše bakterije. U našim crijevima, kada maknete sve i izvažete što je ostalo, imate 2 kg bakterija. I tih 2 kg bakterija, za one koji se vole vagati svako jutro, možete se uvijek maknuti -2 i onda ćete se malo bolje osjećati. Ali ne bih vam to preporučio jer su one uistinu neophodne. One nama omogućavaju probavu, metabolizam vitamina i u biti treniraju naš imunološki sustav da prepozna opasnog od našeg. Ne samo to, nego crijevna flora u naših bakterija je neophodna i za smanjivanje razvoja bolesti, primjerice alergijskih reakcija, primjerice tumora neurodegenerativnih bolesti. I mi na taj način spoznajemo da su one neophodne. Ono što ne znamo je na koji način te bakterije komuniciraju sa nama kao njihovim domaćinom. I to je nešto što će nam budućnost dati odgovor. Ali znanstvenici su došli do još jedne značajne spoznaje, a to je da ja i vi imamo vlastiti bakterijski zapis. To znači da ja imam svoje bakterije, a kolega do mene svoje bakterije. Te bakterije se mijenjaju s okolinom i mi ih možemo detektirati modernim genetskim metodama sekvencioniranja. Tako da možete nakon mene vidjeti moj print koji je bio ovdje na ovom crvenom tepihu sa mojim bakterijama. I lijepi pokus je napravljen u tome da su znanstvenici pratili 7 obitelji, 18 ljudi, jednog psa i 3 mačke. I u 6 mjeseci oni su uzimali obrise sa kože,
obrise po cijelom stanu od WC-a do kuhinje i analizirali su sve bakterije koje postoje u toj kući u pojedinim obiteljima. I onda su nakon par mjeseci napravili izmjenu. Jedna obitelj je otišla u drugu kuću. I znate što je najveće iznenađenje bilo? Unutar 24 sata sve bakterije koje je nova obitelj donijela kolonizirale su cjelokupnu površinu kuće. Oni su napravili dominantan zapis sa svoje strane. To vam govori koliko su naše bakterije nama važne da ih mi u biti širimo oko sebe kao određeni zaštitni sloj. I mi danas stvarno ne razumijemo što nam one znače u molekularnom smislu, ali je sa sigurnošću to jedna od velikih budućih tema, jer će nam naš bakterijski zapis definirati naše zdravlje, definirati će predispoziciju za bolesti, definirati će također i kako probavljamo, što hranimo, kako se hranimo i kakve lijekove, na način na koji lijekove odgovaramo. Sve je to negdje u nama, među nama i našim dobrim bakterijama. Druga vrsta bakterija su one koje su patogene. To su bakterije koje su kroz evoluciju se razvile tako da stvaraju opasne sastojke u sebi koje mogu uzrokovati bolesti kod ljudi. Bolesti u probavnog trakta, respiratornog, kože, mogu ući u krv i izazvati sepsu i mogu uzrokovati smrtnost. Samo kada se sjeti se iz povijesti što ste učili o velikim pošastima kao što je bila kuga u 14. stoljeću. Ta crna smrt je unutar 4 godine ubila 25 miliona ljudi. Unutar 4 godine, a unutar stoljeća dok je vladala kuga, a nismo imali lijek protiv kuge, ubijeno je preko 100 miliona, po predviđanjima, 100 miliona ljudi. To je bila četvrtina cijelog populacije tadašnjeg svijeta. Predviđa se da je bilo oko 450 miliona ljudi. I onda možete vidjeti kolika je snaga jedne bakterije, razorna snaga, kada nemamo lijeka protiv nje. Međutim, mi, vi i svi koji smo u ovoj dvorani živimo danas u zlatnom dobu kontroliranja bakterija, jer smo stvorili antibiotike. Antibiotici su stvoreni od 1938. 40. godine. Do danas mi imamo cijeli fazon antibiotika koji mogu uspješno ubijati patogene bakterije. Međutim, ljudi kao ljudi uvijek se malo prezaigraju, pa smo u zadnjih 15 godina došli i do kontrareakcije. Stvorili smo bakterije, mi, bakterije koje su rezistentne na sve antibiotike koje imamo. I to danas predstavlja jedan od vodećih medicinskih problema. I to je napravljeno radi toga što ljudi koriste antibiotike nekontrolirano za vlastito liječenje, ali je napravljeno radi toga što su neodgovorno ljudi koristili antibiotike za prehranu, u prehrambenoj industriji za stavljanje u hranu životinja, pilića, stoke itd. Iz tih životinja antibioci su se u ogromnim količinama širili u našu okolinu i stvarali su nove rezistentne sojeve koji su nam danas glavni problem. Svjetska zdravstvena organizacija i Ujedinjeni narodi u 2015-16. Su napravili globalni plan borbe protiv bakterija rezistentnih na sve antibiotike. I dok se stvarno priprema jedan ozbiljan plan, mi znanstvenici počinjemo razmišljati drukčije. Mi postavljamo pitanje, postoji li alternativa antibioticima? Možemo li stvoriti drugi način da kontroliramo patogene bakterije? Na taj način bi mogli samo uništiti patogenu bakteriju, a zdrave, potrebne bakterije ne bi uništavali. Nažalost, antibiotici djeluju na obje. I u tom načinu razmišljanja mi se moramo maknuti van onoga što je takozvani box našeg sadašnjeg znanja. Mi moramo izići van toga. I ja kao znanstvenik koji sam se bavio već 20 godina istraživanjem tumora, ja sam vidio da između tumora i bakterija postoje vrlo bliske sličnosti. Prvenstveno, i tumorske stanice i bakterije imaju ubrzanu evoluciju. One se dijele brže nego stanice domaćina. S druge strane, bakterije i tumorske stanice imaju sposobnost mijenjanja svog genoma na taj način da postane apsolutno neograničeno promijenjen i da ga ne možemo predvidjeti. A bakterijske stanice imaju drugu sposobnost. One vam mogu krasti gene iz svog susjedstva, iz biljaka, drugih životinja, ljudi. I oni te gene onda pretvaraju u proteine koji postaju patogeni, toksični i oni ih koriste za svoju vlastitu dobit.
I upravo istražujući dvije patogene bakterije, legionelu i salmonelu, moj laboratori, a i mnogi drugi laboratori na svijetu, otkrili su te nove kemijske zapise koje su te patogene bakterije stvorile da bi naštetile i dominirane našim stanicama. I legionela je bakterija koja uzrokuje legionarsku bolest, to je akutna upala pluća, otkrivena je 1976. godine u Filadelfiji na skupu američkih legionara. Došlo je do vrlo brzog širenja upale pluća, nekoliko smrtnih slučajeva i ljudi nisu znali koji je uzrok. Govorilo se o nevjerojatnoj tajnovitoj bakteriji koja ubija. 6 mjeseci nakon toga otkrivena je u amebi bakterija legionela, a ameba je bila, živjela je unutar vode, rashladnih uređaja tog hotela. Tako da je ta bakterija iz amebe prešla u pluća ljudi, ušla je unutra, ubacila je svoje male iglice kao kanale kroz koje je ubacivala svoje otrove s kojima je uništavala naša pluća i uzrokovala smrt. Vrlo slično djeluje i druga bakterija, salmonela na kojoj smo radili. Salmonela napada probavni sustav, uzrokuje akutnu upalu probavnog sustava. Vrlo slično kao i legionela, ulazi u stanice, zaokružuje se membranom i onda probuši te membrane i pušta svoje vlastite toksine. I na taj način vi danas imate unutar stanica crijeva, imate borbu našeg obrambenog sustava koji napada bakteriju i bakterije koja ima svoje oružje, ubacuje ga u našu stanicu. I upravo takvim razumijevanjem mi smo danas stvorili bazu razmišljanja da uništavanjem tih bakterijskih toksina mi možemo stvoriti nove lijekove koji nemaju ništa slično sa antibioticima. Mi u biti uništavamo zapis koji je bakterija ostavila u nama i kad uklonimo bakteriju iz naših stanica, ako ostanu ti toksični enzimi, oni će uništiti tkivo i sekundarno uzrokovati ili tešku bolest ili smrt. I zato je neophodno dalje istraživanje i mi vjerujemo da će na temelju ovog znanja moći će se stvoriti novi lijekovi koji će biti komplementarni antibioticima i koji će biti pametni jer ćemo znati na što ih stvaramo i za što ih koristimo, protiv kojih gena patogenih bakterija. I želio bih također reći da ima druga komponenta kod toga, a to je da istraživajući takav životni proces bakterija, mi učimo puno o njima, ali učimo puno i o sebi. Jer bakterije još uvijek sakrivaju puno životnih tajni koje mi, kao ljudi, još nismo svjesni. I zato je ova vizionarska izjava Monoa i Jacoba prije 50 godina koji su rekli da je logika života u prirodi, da sve ono što vrijedi za bakteriju mora vrijediti i za slona. Drugim riječima, oni su rekli da u evolucijskom stablu od najjednostavnije stanice pa sve do sisavaca i ljudi postoje zakonitosti koje su zajedničke. I te zakonitosti nam kazuju što bakterija skriva od nas i kako mi znanstvenici od bakterije možemo svakodnevno učiti. Međutim, gledajući evoluciju, bakterija postoji već 3,5 milijardi godina. U te 3,5 milijardi godina bakterije su naučile puno. One su postale inovativne, kreativne, pametne i prilagođavaju se na sve pritiske evolucije kroz koje su prošle i opstale su do danas. One imaju ogromno znanje i mi kao ljudi, kao društvo, od tih bakterija možemo puno naučiti u svim sferama života, uključujući obrazovanje. I ja stvarno vjerujem kad bi danas došli u škole i rekli djeci ovaj semestar ćemo učiti samo o kreativnosti koje možemo naučiti od bakterija i od bakterija učiti o našem životu i našem napretku. Vjerujem da je to neophodno i da je to u vrlo bliskoj budućnosti realnost. Zbog toga, jer svaki moderni sustav obrazovanja treba stvarati djecu koja će biti prilagodljiva i koja će biti kreativna da bi mogli odgovoriti na velike, ali stvarno velike izazove naše budućnosti. I u tim školama djeca moraju na temelju svoga znanja, na temelju svojih individualnih talenata, koristiti kreativnost i inovativnost koristeći moderne tehnologije. Na taj način oni će biti odgovorni na sve što mogu stvoriti u svojoj okolini. Ali oni ipak trebaju biti ljudi. Ta djeca moraju imati samopouzdanje i shvaćanje što su. Moraju biti zadovoljni sa svim talentima koje imaju i onima koji nemaju. I na taj način, kroz kritičnost i odgovornost,
uistinu biti oni koji će promovirati napredak i štititi prirodu oko nas. I upravo radi toga, stječući takve kvalitete, ja vjerujem da će naše mlade buduće generacije imati hrabri skok u budućnost koja će biti naša sigurnost. Hvala vam lijepo.